Ovo je žalosna vrba. Nakon 2 godine uspjeli smo, Daniel osobito sretan što je srušio, i potpaliti da ona gori. A vidite to kako to gori. Ovdje je neka bila štala na ovom mjestu. I druga štala. I sad to polako moramo čistiti. A nije nama lako. Drača prije stigne nego mi. Mi se trudimo, a ona gori, gori vatra. Mislim, drača raste više nego kako. Biće tu i dobrih biljaka. Ovo snima za Daniela da vidi kako mu je uspjela vatra. Ali ja sam potpalio, znači ništa od toga.